17. oktobra ove godine u okviru programa kulturne manifestacije Atrića i Vrani, gradska biblioteka Vrani priredila je izložbu fotografija simboličnog naslova Ivo Andrić, posljednji bud Vrani. Fotografije ljubomorne čuvane u arhivu gradske biblioteke više od pola stoljeća predstavljaju zapravo trajno svjedočanstvo o posljednjem antičnom moralu pravniku 15. oktobra 1972. godine. Ali i u vremenu u kojem se posebna pažnja poklanjala pisanoj riječi, knjizi, umjetniku i umjetnosti u najširem smislu. Možda bismo naročito u političkom pogledu ondašnjem sistemu mogli prigovoriti mnogo šta, ali u pogledu njegove orijentacije da knjiga i biblioteka budu središte interesa i zanimanja pojedinca, društva i naroda, zaista malo što. Koliko je u ostalom ondašnjim lokalnim državnim vlastima, naročito je bilo stalo na antičeve posjete Travniku, svjedoči nekoliko zanimljivih činjenica. Naime, pokrovitelj manifestacije mjesec dana knjige koja je prethodila manifestacije Andrićev dani kulture bio je Džamal Vijević, predsjednik Saveznog izvršnog vijeća, odnosno predsjednik Savezne vlade lično. A važni gosti i zvanice predsjednika opštine Ivice Blaževića, na prvom mjestu Nobelovac Ivo Andrić, potom Branko Mikulić, Hamlija Pozderac, Čudo Kucar, Mičo Rakić, Žarko Kolenda, i drugi ugledni važni gosti tadašnjeg političkog i društvenog života. Kako rekoše Anela Kenan, kulturnu manifestaciju Andrićev dani inicirala je gradska biblioteka 1976. godine, 4 godine, dakle nakon posljednjeg Andrićevog boravka u Travniku, a zadaća organizacije prvih Andrićevih dana kulture, kako se tada zvala manifestacija, dobio je tek osnovani memorialni muzej Rodna kuća i Andrića. 47 godina manifestacija shodno svojim suštinskim ciljevima afirmira i propagira sintetičke interkulturne vrijednosti bosansko-hercegovačke književnosti i kulture, te popularizira književno djelo Ive Andrića s druge strane. Postoje naravno određeni glasovi, naročito domaćih intelektualaca, da je karakter manifestacije provincijski i da kao takva teško može dosegnuti izvan granica lokalnog kronotopa. Osobno mogu govoriti o posljednjih 12-13 godina koliko kao znanstveni doprinosim skromno Andrićevim danima ili posljednjih 5-6 koliko rukovodim ovom javnom ustanovom koja je u tome razlogu sve vrijeme bila nosilac organizacije. U posljednjim govorio bih isključivo činjenicama koje se kristalno jasno zrcavaju spomenute kakofonije. Jer samo ovogodišnji izuzetno kvalitetni 40 programskih sadržaja, književnih promocija, susreta, radionica, izložbi, koncerata, pozorišnih predstava i slično, uz mnoštvo publike i učesnika koji su Travnik došli iz više od 7 zemalja Europe, Balkana i svijeta, te književna nagrada, Andrićevi dana koja se s obzirom na složenost i slojevitost njezine organizacije uspostavlja kao još jedna zasebna kulturna manifestacija, dostojne su sasvim sigurno imena Ive Andrića, ako bi mu se na ovaj način nastojala u društvu i u mnogo većim svjetskim centrima. Književnu nagradu Andrićevih dana, gradska biblioteka Travnik organizira do puni profesor načelnik općine Travnik, dr. Kenana Davutovića i na tu mi sredstveno zahvaljujem. Držim da je ukupno pozicioniranje Travnika kao kulturnog središta naše domovine, na čemu godinama unazad zajednički rad općina Travnik, gradska biblioteka, Zavičajni muzej, Centar za kulturu, Hrvatski kulturni centar, Hrvatsko kazalište, Hrvatsko kulturno društvo napredak, Katolički školski centar Petar Barbarić, zahtijevajući uvijek iznova bolji kvalitet i bolju reprezentativnost, da utroš dao još jednu značajnu, mnogo i bitno drugačiju dimenziju. Nasuprot tome, kakofonija je u ovom slučaju složena stvar, pa je začetak nagrade bio opterećen pitanjem počeo od načina kandidiranja izbora književnih djela do presudno važno pitanje da li je nagrada trebala biti regionalnog karaktera i time valjda u širem kontekstu otvoriti naš lokalni bosansko-hercegovački provincijski duh. U prilog možda naše orijentacije govori podatak da je Andrić iznos primjena ime Nobelove nagrade poklonio Narodnoj Republici Bosne i Hercegovine za unapređenje narodnih biblioteka na području Bosne i Hercegovine. Mogao je naravno u regionalnom kontekstu birati još jedno mjesto počasno, ali je svu svoju pažnju poklonio provincijskim bibliotekama u Bosni i Hercegovini, jednako kao što smo i mi ovom nagradom odlučili konačno na zaslužno mjesto istaknuti bosansko-hercegovačke književnosti.
Uz izvinjenje za nešto duže obraćanje, dužan sam još iskazati zahvalnost Federalnom ministarstvu kulture i sporta, Vlade Srednjobosanskog kantona, Ministarstvu obrazovanja, nauke i mladih, kulture i sporta Srednjobosanskog kantona, općini Travnik, Fondaciju za bibliotečku delatnost, Centru za kulturu općine Travnik, kandidiranim izdavačima i autorima, medijima, svima onima koji su pomogli podržali organizaciju kulturne manifestacije i književne nagrade, te svima vama koji ste svojim prisustvom uveličali neizmosačanu dobro. Kad smo sjedili malo prije za stolom, kazao sam da najviše volim događaje koji u meni probude emociju. Nekada sam iz psihologije učio da emocije boje život i daju mu smisao, a ne znam da ima nešto poticajnije da motivira emociju od kulture. I zaista sam sretan da mi u Travniku u posljednje vrijeme, pa i večeras ako hoćete, na izvrstan način slavimo kulturu. Direktor Centra za kulturu, koji je ovako moderan tip, on bi kazao kultura je cool, a ja bi se složio s time. Uvažena spisateljica, koja je večeras sa nama, ja mislim, gospođa Lidija Dimkovska, je na današnjem prijemu kazala nešto što sam onako upamtio. Kazala je mnogo dobrih pametnih stvari, kao i svi ostali koji su bili tu, ja sam ovu upamtio, čini mi se da je primjerena za kazati večeras. Govoreći o Andriću, ona je kazala da zapravo lik, kao lik, kao čovjek, se rodi, živi i umri. Da li u istom gradu ili u nekom drugom gradu, ali ono što ostane i po čemu nekoga pamtimo i bilježimo, jeste njegovo djelo. I upravo je to razlog našeg večerašnjeg okupljanja. Ipak, mi Travničani, kako naša uvažena novinarka doaje novinarstva Nađa Ridić kaže, ponosni i gordi Travničani, imamo obavezu da obilježimo Ivu Andrića i u ovom nekom materijalnom smislu. I u tom kontekstu mi smo prije svega, jel, Zavičajni muzej je napravio sa našom uvaženom mecenom, gospođom Snježanom Kapruner, direktoricom GSTMT-a, puno radim reklama večeras, ali vrijedi. Obnovljen je memorialni muzej rodna kuća Ive Andrića. Ona će uz sebe dobiti onog razigranog Vezirovog slona, koji je također jedno od Andrićevih obilježja, pa ćemo ustanoviti manifestaciju za diplomatski kor akreditiran u Bosni i Hercegovini, prije svega konzulska vremena, koja su također doživjela svoju drugu godišnicu, svoj drugi rođendan, pa ćemo onda od umjetnika, još jednog umjetnika iz Krajine, dobiti skulpturu Ive Andrića, koji sada sjedi bez obzira kako je vrijeme ispred gradske biblioteke Travnik, i idemo dalje. Kada je u pitanju njegovo djelo, vjerovatno ovi Andrićevi dani su nekako kruna svih tih obilježavanja, a onaj poseban kamen koji stoji u toj kruni je ova završna večer i dodjela književne nagrade Andrićevi dani, koja je okupila vrlo poznata, dokazana, izvrsna imena književne riječi, i opet naglašavam sa naših prostora, dakle made in Bosnia and Herzegovina, tako da mi ćemo nastaviti tim putem raditi u budućnosti. Ja naravno ostavljam našeg prijatelja Edina još uvijek u neizvjesnosti koji od laureata je dobio nagradu, i još imam potrebu da se naravno da čestitam svim trima nagrađenim knjigama, odnosno izabranim knjigama svakako, i jeli,
bila floskula, ne kažem, vi ste za nas pobjednici i svi koji ste uzeli učešće, a posebno, evo za kraj, želim da se zahvalim gradskoj biblioteci Travnik i njenom posvećenom direktoru Dženanu Kosu, koji je ipak najveći krivac za ovo što smo večeras ovdje. Hvala vam. Što se mene tiče, ja sam nagradu već dobio ranije, jer sam se našao u užem izboru sa Edinom Urijanom Kukavicom i Magdalenom Blažević, koji su mi važni s jedne strane u književnom smislu, a s druge strane u najprivatnijem mogućem smislu. Na primjer, Edin i ja smo odrastali tako što smo se gledali s prozora na prozor i to nije ostajalo samo na gledanju. Naime, iza nas postoji jedan jako važan život u odnosu na kojeg su uspostavljena masa diskontinuiteta. Međutim, mi od tog života, mi od tih sjećanja, mi od tog odrastanja na određeni način živimo. I na određeni način, osim što živimo, ona su naša djetinjstva, izvor našoj imaginaciji i tema naših književnosti. Bez obzira na to, pišemo li direktno o djetinjstvima, mi smo zapravo pišući svjedoci vlastitih djetinjstava i svjedoci djetinjstava svijeta. S druge strane, meni je ovo strahovito važno i strahovito emocionalno potresno zbog grada Travnika, zbog Ive Andrića, zbog Bosne i Hercegovine i zbog svega onog što je u ovim pobrojanim i nepobrojanim pojmovima, toponimima i licima u međuvremenu izgubljeno, rasuto, greškom negdje posijano, čega smo se nehotice ili hotimice odrekli ili odricali. Meni sve to kao da se ovim događajem i ovim činom vraćaju. Zbog toga je to meni velika stvar. I na kraju nešto što je jako važno. Svaka književna nagrada je zapravo onoliko snažna koliko su snažni razlozi žirija koji su nekome tu književnu nagradu dodjeljivali. I svaka književna nagrada zapravo u nekoj kulturi traje onako i onoliko koliko to dopuštaju djela njezinih dobitnika.